Slali smo dokumente već treći dan, ja mislim već ponedjeljak je bio kad smo slali dokumente ili utorak, pa sve je to do prije dan, dva. Možda treba objasniti, vi ste u Hrvatskoj, otac je tamo, kako to... Da, otišao je, on ima puno braća i sestara tamo i otišao ih je posjetiti naravno. I nitko nije mogao planirati što će se desiti, mada jesu oni navikli na sve to tamo, ali do ovih razmjera stvarno nekako. U kakvoj se situaciji sada njegove braće i sestra? Oni su i dalje u izbjegličkom kampu, katastrofa jer se i tamo svugdje se i dalje bombardira. Ali eto, čim se mogu još uvijek javiti, hvala Bogu, dobro su. Kako ste uspjeli komunicirati s njim? Čuli smo da ste pucali telefonička linija. Pa 2-3 dana nismo uopće imali kontakt s njim, ali prije toga i nakon toga većinom smo se ujutro čuli preko telefona. Baš direktno smo zvali njegov broj mobitela. A kad je htio internet, imao je morao ići do jedne banke koja je bila skroz na otvorenom, pa je to bilo skroz nesigurno. Tako većinom jednom do dva put dnevno smo se čuli preko telefona. Kad je on otišao u Gazu? Rekli ste da je otišao posjetiti ovoga svoje rođake. Nije, sredin, to jest krajem 9. mjeseca. Što je sa članovima obitelji, kako dalje ovih dana jeste se čuli ostvarili? Sa onima koji su ostali u Gazi? Sad samo imamo moliti, mislim. Ne znam, oni nemaju kuda i oni zapravo i ne žele ići nikuda, to je njihov dom. Tako da su rekli, možda je bolje da tamo ostanu, pa šta god da se desi, nego da daju svoju zemlju nekome. Kakve su emocije dok iščekujete oca? Strašne. I tuga i sreća. How are you feeling now that you're here? Vrlo teško. Vrlo teško tamo. I bude vrlo teško. Što se tiče samog izlaska, kako je to prošlo? Hvala Bogu što smo stigli Bogu. Ja sam oslanjen na tom. Mislim, sigurno.